poštovani predstavnici medija, sve vas lijepo pozdravljam. Evo još jednom, dobrodošli u policijsku upravu Splitsko-dalmatinsku. Kao što znate, sinoć smo javnost izvijestili, jučer naime poslije podne, o uhićenju 29-godišnjega muškarca. Izjavu će vam dati načelnik Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, Slobodan Marendić. Načelnik, izvolite. Dobar dan svima, sve vas skupa lijepo pozdravljam, zahvaljujem što ste se odazvali, zahvaljujem što ste ovdje u velikom broju. Kako smo svjesni da je interes zajednice veliki odmah nakon samog događaja i posebice tijekom ove naše potrage za počiniteljem, događaj izazvao veliku pozornost, odlučili smo se danas za ovu konferenciju da na neki način damo konkretnu informaciju o samom događaju, o uhićenju, a i da na neki način potvrdimo da smo kroz ova dva dana pokušali biti maksimalno korektni i u odnosu na medije i sigurno u nekakvom prostoru možda i napravili nekakvu grešku ili nekakve stvari na način koji je možda neko od vas mogao i naljutiti, ali smo radili u dobroj vjeri i sa željom da svi skupa obavimo svoj posao na najbolje mogući način i u interesu zajednice u kojoj živimo. Događaja u ponoći 30.11. ove godine u situacije sa ceste u kojoj je policijski službenik doživio, znači u kojoj je policijski službenik bio sudionik nesreće nakon koje je zadobio teške tjelesne ozljede, krenuli smo u potragu i provođenju policijskih izvida i traženjem počinitelja. Najprije je trebalo identificirati vozilo, poslije toga je trebalo identificirati počinitelja, raščistiti opće i rasvijetliti kako se taj sam događaj zbio i šta se dogodilo na cesti tog 30.11. u ponoći 50. Tijekom jutra 30. smo zapravo uspjeli i uz potporu tehničkih službi identificirati vozilo, pokrenuti aktivnosti policije na pronalaženju najprije vozila, nakon pronalaska vozila i obavljanje drugih operativnih radnji, ostvarene komunikacije. Dakle, sami znate kad smo pronašli vozilo da smo iz tog pronalaska mogli dalje razviti mrežu operativnih postupanja. Utvrdili smo koja je osoba koja bi se mogla dovoditi u vezu sa tim kaznenim dijelom, pokrenuli mjere traganja i jučer u 16:40 u jednoj kući, u prostorijama jedne kuće na području Solina, zatekli osobu da svoju dovodimo u vezu sa ovim kaznenim dijelom, dakle 29-godišnjaka koji je sada ovdje u policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj i provodimo istraživanje kaznenog djela pokušaja ubojstva na štetu policijskog službenika. Privedeni su tom prilikom još 4 osobe od koje se dovode u vezu sa kaznenim djelima i pomaganja počinitelju. Nakon počinjenja kaznenog djela, mislim da smo imali jednu žensku osobu radi prekršaja iz javnog reda i mira. Uglavnom, tijekom dana će se završiti kriminalističko istraživanje i počinitelja pokušaja ubojstva i razjasniti uloga svih ostalih u tom samom dijelu i tijekom popodneva ćemo imati nastavak procesa sukladno Zakonu o kaznenom postupku, dakle privođenje pritvorskom nadzorniku i odluku i sačekat ćemo odluku državnog odvjetnika o daljoj proceduri. To su ove činjenice koje sam mogao iznijeti u prvom ovom svom obraćanju. Ukoliko postoje nekakva pitanja ili nekakve teme koje eventualno treba raščistiti, evo, ja sam tu na raspolaganju i možemo razgovarati. I konkretno imali dojavu građana za ovu kuću? Ne mogu potvrditi da smo imali baš dojavu građana za kuću, nego da se radi o zatvorenom krugu indicija. Da smo imali konkretnu informaciju, ne bismo pregledali 30 kuća. Dobro. To je sve na tom području, Širnjaka između tog centra? Pa vidjeli ste da je prvi dan zapravo potraga bila značajno šira. Dakle, mi smo u prvi dan imali, u tijeku jutra smo imali i 30. popodne, smo imali blokade i područja prema ceste prema Dugopolju, imali smo intervencije, odnosno postupanje i u Splitu na nekoliko pozicija, kao što je recimo Kabaj, Cep, Vandopolova ulica. Bitnije pitali, idemo ča, jer momak ovaj dobro, kako je li još životno ugrožen? Policijski službenik ima jako teške ozljede i ovaj, prvi dan je to izgledalo baš ružno, međutim, on se dobro oporavlja, medicinsko osoblje brine o njemu i ja vjerujem da će zahvaljujući entuzijazmu i
želji svojoj on to savladaš i da ćemo ga imati vrlo brzo u redovima svojim za nastavak. A ostavimo liječnicima da, da to odrade, oni to rade. Ako treba i vrhunski i pisanje kao da radi svoj posao. Hvala vam i lijepo vas pozdravljam.